Objavi dakle Semir prije nekih 3-4 dana video naslovljen, stavit ću tu naslov, možda sad neću citirati točno, uglavnom nešto kao prestižni zlatni medvjed iz Berlina došao u visoko, tak nešto kao. Dakle, hvali se kako je dobio nagradu zlatni medvjed iz Berlina za svoj dokumentarni film. I naravno da većina ljudi će, gledajući samo naslove, to se danas dogodilo čak u postu gdje sam pisao o tome i napišem vrlo jasno šta se događa. I jedan prijatelj koji nije glupan, ali nije baš se koncentrirao, nije dobro pročitao i isto se to desilo. Dakle, on i svi tako na to Semir računa da će ljudi to prihvatiti na toj razini kao kak je on to rekao, zlatni medvjed iz Berlinskog filmskog festivala, gotovo. Dakle, misli se na Berlinale, na jedan od 2-3 najvažnija filmska događaja kao ima onaj, kako, u Veneciji, u Beču, Oskar i taj, zlatni medvjed, zlatna palma, zlatni medvjed, to je to, vrh, sami vrh filmske industrije. Kad zapravo, kad malo proguglaš, ta nagrada niti se zove zlatni medvjed. Veze nikakve nema, ali nikakve veze nema sa zlatnim medvjedom u Berlinu, osim što je nagrada za film isto i što je eto u Berlinu. I što su tvorci, očito neki isto, tvorci te nagrade, očito neki isto lukavi likovi koji računaju s tim, to prodaju, dakle, su napravili kipić koji, stavit ću tu slike, kipić koji je isto zlatni medvjed, medvjed je i zlatan, jel? Pa je kao, dakle, nekakav medvjed, zlatan u Berlinu na filmskom festivalu. No, i onda kad proučiš vidiš da se to prodaje. Dakle, tamo nastup košta 690 eura. Ako prijavite više filmova, onda vam cijena po filmu opada. Možete prijaviti koliko želite filmova. Kategorija ima, ne znam, 50-ak. I svi pobjede. Svi pobjede. Dapače, Semir je dobio nešto što se zove, ta nagrada ima podnaslov treća zvijezda. Što nije kao treće mjesto. Tih trećih zvijezda u toj njegovoj kategoriji ima 5-6. To dakle znači nešto kao treća klasa u prijevodu, čak i na tom festivalu gdje se plaća nastup. To nije inače rijetkost, na dosta festivala se tak plaća ulaz, to je u redu, ajde. Ali ovdje svi dobiju, razumijete? Svi dobiju. I to nije zlatni medvjed iz Berlina. Ne možeš to tak slučajno, jer eto slučajno je medvjed iz zlata, pa kao. Razumijete, to su te trikovi koje on koristi i sad budite uvjereni da će od sad pa nadalje njegovi vodiči kad god govore o svojim tim gostima o tome, kad brbljaju, da će uvijek onako usput spomenuti kako smo osvojili zlatnog medvjeda u Berlinu na festivalu filmskom, kao. Kupili neki medvjed s AliExpressa, zlatni medvjed za sirotinju. Ko što je on Alex Jones i Indiana Jones za sirotinju, miks neki, kao da su se Alex Jones i Indiana Jones parili i dobili neko bastarda za sirotinju nekog. To je Semir. Nevjerojatno je kod našeg naroda volja za opravdavanje lopova. To ste isto u 90-ima nekako pokupili. Jednostavno, znam da će si na ovo meni naći neko i reći isto, to je jedan isto od češćih argumenata. Ti si zavidan, pogledaj koliko je kod tebe subova, koliko kod njega, pogledaj lajkova, kao da nekako vama zaista uspjeh opravdava sredstva, dakle. Nebitno što on laže bolesne ljude, to je u zadnje vrijeme krenuo raditi, to sam htio reći zašto mi nije argument kao pa pusti turizam, ovo. Ne može mi biti pusti turizam tamo gdje on vara bolesne ljude. Znaš šta je biti bolestan? I još glup. I onda ti Semir nakači na život.